biti mlad, biti uspješan u nekoj visoko obrazovnoj instituciji, a još tome i duboko zaorati brazdu sportskog uspjeha u granu u kojoj je svako drugi Hrvat u rangu Alexa Fergusona, to znači biti na razini. Mladi, uspješan nogometni trener, izbornik U17 nogometne reprezentacije, Dario Bašić, protekog je tjedna u središtu Kineziološkog fakulteta u Zagrebu obranio doktorsku disertaciju radnog naslova Validacija notacijskog sustava za analizu izvedbe u nogometu. Ne dvojite, jedan od najmlađih znanstvenih novaka na početku, prepoznato od profesora Leke, profesora Barišića, Dizdara, svojom je upornošću i kvalitetom na vrijeme skrenuo pozornost na sebe i čelnim ljudima Hrvatskog nogometnog saveza, prije svega direktoru Romeu Jozaku, i pokazalo se da nove struje koje integriraju znanost i terenski rad u sportu dobitna su kombinacija uspjeha u modernom nogometu. Šušak, Bedi, Srebrić, samo su neka od imena uz Jozaka koja su došla uveličati veliki dan novog doktora nogometa. Priprema je trajala dosta dugo od same edukacije koja je 3 godine, plus, ajmo reći, još jedno godina dana analiziranja kompletno cijele HNL lige i godina dana pisanja, znači jedan projekt od jedno 5 dobrih godina. Kome je ovaj rad namijenjen? Kako ga implementirati na niže radne razine? Sigurno kad treneri pročitaju ovaj materijal i one ključne stvari u doktorskoj disertaciji, sigurno da će možda malo razmisliti i čak implementirati u vlastiti trening, u odabir sadržaja i na kraju krajeva metodiku obuke pojedinih elemenata koje radi sa svojim igračima. Ova disertacija i titula na kraju krajeva daje jednu čast, ali daje jednu obavezu. Ja ću nastojati povezati ovaj svoj dio u stručne svrhe i ono što je pokuša doprinijeti nešto nogometu, posebno hrvatskom nogometu i trenutno reprezentaciji kojom radim. Za kraj, 2 riječi o nogometnoj reprezentaciji u 17 kojom ravna, a koju posjećamo sljedeće godine očekuje upravo u našoj zemlji Eurosmotra. Recimo da smo jedno 80% posla završili, još predstojnih 20 i brušenja, što forme, što pronalaženja još 2-3 igrača, odnosno po svakoj, ajmo reći, poziciji još jednog igrača, kako bismo dobili, ne mora nužno biti ono kad se kaže najboljih, teško je predvidjeti, neki će sigurno iskočiti kroz godinu dvije, ali ajmo reći optimalnih 18 koji će s ponosom nositi dres hrvatske reprezentacije na Europskom prvenstvu iduće godine u 5. mjesecu. Dario, hvala ti lijepo i sretno. Hvala vama.